U teretnjaku jedina pritužba koju ćete čuti je urlik motora, paketi obično ne traže kavu ni dodatne deke. Ali iza te istrošene boje krije se tajna. Ovi zrakoplovi operiraju s mehaničkim bijesom, koji putnički mlažnjak nikada ne bi podnio. Danas otkrivamo zašto su najstariji strojevi zapravo najjači. Ostanite do kraja videa, gdje otkrivamo apsolutnu fizičku granicu koju se samo teretnjaci usude prijeći. Dva svijeta, jedan isti stroj, suprotne filozofije. Uzmimo konkretan primjer kako bi slika bila jasna. Jedan Boeing 757. U svojoj putničkoj verziji to je onaj vitki zrakoplov uskog trupa koji je desetljećima prevozio turiste na obale Sredozemlja ili rukovoditelje između europskih gradova. U svojoj teretnoj verziji to je neumorni radni konj kojeg UPS, FedEx ili DHL koriste za lansiranje paketa preko oceana. Metalna struktura, krila, motori, stajni trep, sve je praktički identično. Dakle, ako su isti zrakoplov, zašto se jedan povlači s 25 godina, a drugi ostaje aktivan s 40? Odgovor leži u dva koncepta kojima zrakoplovni inženjeri barataju s gotovo medicinskom preciznošću: sati naleta i ciklusi. Sati naleta su očigledni. Ukupno vrijeme koje je zrakoplov proveo u zraku. Ciklusi su s druge strane podmukliji. Svaki ciklus je jedan potpuni let, od trenutka kada zrakoplov počne rulati za polijetanje dok se ne zaustavi na odredišnim vratima. I unutar svakog ciklusa događa se nešto ključno. Presurizacija. Tijekom polijetanja i uspona, trup se napuhuje kako bi se unutra održao tlak pogodan za život. Tijekom spuštanja i slijetanja ispuše se. Ovaj proces napuhivanja i ispuhivanja je kao savijanje limenke soka iznova i iznova. Nije važno koliko je metal jak. S vremenom se pojavljuje zamor. Komercijalni zrakoplov kratkog i srednjeg doleta, kao što je Boeing 737 ili Airbus 320, može obaviti 4, 5 ili čak 6 letova dnevno. To je 6 ciklusa presurizacije dnevno. U godinu dana nakupi više od 1500 ciklusa. Teretni zrakoplov, posebno oni koji operiraju u noćnom modelu hub and spoke, obično obavi jedan let do distribucijskog centra i jedan povratni. 1 ili 2 ciklusa po noći. Godišnje, možda 700 ciklusa. Kada komercijalni zrakoplov dosegne 25 godina, može imati 60.000 sati naleta, ali i 50.000 ciklusa presurizacije. Teretnjak od 40 godina, s druge strane, može imati 80.000 sati naleta, ali samo 25.000 ciklusa. Zamor trupa, tihi neprijatelj koji uzrokuje pukotine tamo gdje ih nitko ne vidi, mnogo je manji kod teretnjaka. Ne stare na isti način jer njihov život nije isti. Kronološko vrijeme nije jedini sat koji otkucava. Sat ciklusa je onaj koji uistinu troši dušu zrakoplova. Tajna G brojeva. Strukturalna otpornost je ista. Još jedan rašireni mit je da teretni zrakoplovi dolaze ojačani iz tvornice, kao da imaju skriveni kostur koji ih čini otpornijima na ekstremne sile. Stvarnost je mnogo jednostavnija i iznenađujuća. To su isti zrakoplovi. Kada Boeing 767 izađe s montažne trake u Everettu, Washington, njegova struktura je dizajnirana da izdrži određene maksimalne sile, neovisno o tome hoće li završiti kao putnički ili teretni prijevoz. Govorimo o poznatim G brojevima. Svaki komercijalni zrakoplov je certificiran da izdrži granični faktor opterećenja od 2,5 G-ova pozitivnih, 2,5 puta njegova težina u čistoj konfiguraciji, i krajnji faktor opterećenja od 1,5 puta taj limit, to jest 3,75 G-ova. Premašivanje krajnjeg faktora opterećenja je teoretska točka u kojoj bi se struktura počela deformirati ili otkazivati. Ovaj broj je svet. Nije važno nosi li zrakoplov 200 putnika sa svojim koferima ili 20 tona industrijskih rezervnih dijelova. Struktura mora izdržati isto. Dakle, ako je otpornost identična, odakle dolazi percepcija da teretnjaci mogu više? Dolazi iz toga kako se ta otpornost koristi.
Putnički zrakoplov je ograničen ne samo strukturom, već i udobnošću i sigurnošću ljudskih bića koja su unutra. Zaokret od 2G-a u putničkom komercijalnom letu bio bi zastrašujuće iskustvo. Ljudi bi vrištali, predmeti bi letjeli, sjedala bi trpjela naprezanja za koja nisu dizajnirana. U teretnjaku teret je pričvršćen mrežama i tračnicama. Ne osjeća vrtoglavicu. Ne žali se. Fizička granica je ista, ali operativna granica je mnogo šira, jer putnik nije osoba, već neživi objekt. Letjeti prazan nije letjeti lagano. Postoji još jedan faktor koji ide u prilog teretnjacima, a ima veze s tim kako se težina raspoređuje unutar zrakoplova. Na komercijalnom letu putnici su živa i neuredna masa. Sjede tamo gdje im karte nalažu, ali njihova težina je promjenjiva, njihov individualni centar gravitacije je nepredvidiv i, povrh toga, kreću se. Mogu ići u zahod, mogu se nagomilati u prednjem dijelu dok čekaju na iskrcaj. Piloti izračunavaju centar gravitacije prije polijetanja na temelju procjena, ali tijekom leta ta se masa lagano mijenja. Prtljaga, k tome, ide u neuredne prtljažnike, u kontejnere koji nisu uvijek homogeno napunjeni. U teretnom zrakoplovu scenarij je radikalno drugačiji. Roba putuje u jedinicama tereta, u DL-ovima, standardiziranim kontejnerima i paletama koji se važu, mjere i postavljaju na točna mjesta unutar trupa. Svaka paleta je pričvršćena za potpomoću tračnica i sustava za vezivanje koji spriječavaju bilo kakvo pomicanje. Utovarivači su stručnjaci za logistiku koji izračunavaju položaj svakog kontejnera kako bi centar gravitacije zrakoplova bio u optimalnoj točki, ne samo za polijetanje, već za sve faze leta. Rezultat je struktura izložena mnogo predvidljivijim silama. Nema naglih pomaka težine, nema masa koje se iznenada miču. Teret je čvrst, stabilan i poznat. To omogućuje pilotima da lete s većom preciznošću i u slučaju potrebe izvode energičnije manevre znajući da će ponašanje zrakoplova biti ono što očekuju bez iznenađenja. Zamor nije isti za sve. Vratimo se na koncept zamora, jer je on ključ za razumijevanje dugovječnosti ovih divova. Kada zrakoplov polijeće i penje se na svoju visinu krstarenja, razlika tlaka između unutrašnjosti i vanjštine trupa može biti veća od pola kilograma po kvadratnom centimetru. Za zrakoplov kao što je Boeing 747, to znači da je ukupna sila koja djeluje na trup pokušavajući ga proširiti nekoliko desetaka tona. Metal lagano popušta, rasteže se, prilagođava se. Zatim, pri spuštanju i slijetanju, tlak se izjednačava i trup se vraća u svoje prvobitno stanje. Ovaj ciklus, ponovljen tisućama puta, je onaj koji stvara mikropukotine. Zamislite sada dva zrakoplova blizanca. Jedan, Airbus A330 koji leti na transatlantskim rutama. New York-London, tamo i natrag. To su dva ciklusa dnevno. Drugi, A320 koji leti na kratkim rutama. Madrid-Barcelona, Barcelona-Palma, Palma-Madrid, Madrid-Sevilja. Taj zrakoplov nakuplja 4, 5 ili 6 ciklusa dnevno. Nakon 10 godina, A330 će imati oko 7000 ciklusa. A320 će, s druge strane, biti oko 18.000. Akumulirani zamor je više nego dvostruko veći. Teretni zrakoplovi su u većini kao A330. Dugi letovi, malo ciklusa. Čak i teretnjaci koji lete na domaćim rutama u Sjedinjenim Državama obično operiraju u noćnom modelu od samo jednog ciklusa. Polaze iz svojih baza popodne, lete do huba i vraćaju se u zoru. Jedan ciklus po noći. 365 ciklusa godišnje. 10 godina, 3650 ciklusa. Komercijalni zrakoplov kratkog doleta može premašiti tu brojku u manje od 3 godine. Paradoks starog čelika rješava se jednostavnom matematikom. Nije da je metal otporniji, već je proživio manje intenzivnih života. Održavanje, religija koja sve izjednačava. Ali čak i s manje ciklusa, zrakoplov od 40 godina i dalje je zrakoplov od 40 godina. Aluminij stari, sustavi se troše, kabeli se isušuju.
kako je moguće da i dalje lete s potpunom sigurnošću? Odgovor je jedna riječ koja se u zrakoplovstvu izgovara velikim slovima – održavanje. Zrakoplovna industrija ima sustav revizija koji je toliko strog i dubok da na neki način dobro održavan zrakoplov može biti noviji od loše održavanog s upola manje godina. Postoji nekoliko razina revizija, poznatih po slovima. Čekovi A i B su najčešći svakih nekoliko mjeseci i usredotočeni su na vizualne revizije, zamjene ulja, provjere sustava. Ali oni koji su uistinu važni za dugovječnost su čekovi C i D. Ček C je veća revizija koja može trajati tjednima i zahtijeva rastavljanje dijela zrakoplova kako bi se pregledale skrivene strukture. A zatim je tu ček D, također poznat kao revizija velikog održavanja ili overhaul. U čeku D zrakoplov se rastavlja gotovo u potpunosti. Uklanjaju se sjedala, unutarnje ploče, sustavi kuhinje, zahodi. Trup se prazni dok ne ostane kao velika metalna cijev. Tada timovi inspektora prolaze svaki kvadratni centimetar s povećalima, penetrirajućim tekućinama, rentgenskim zrakama i ultrazvukom, tražeći bilo kakav znak zamora ili korozije. Krila se djelomično rastavljaju radi pregleda ramenjača. Motori se šalju u specijalizirane radionice gdje se rastavljaju dio po dio. Teretni zrakoplov od 30 godina prošao je kroz nekoliko čekova tijekom svog života. U svakom od njih bilo koja komponenta koja je pokazivala i najmanji znak istrošenosti bila je zamijenjena. Dijelovi trupa koji su nakupili najviše ciklusa, poput putničkih vrata koja se više ne koriste, pregledani su s opsesivnom revnošću. Rezultat je da je, iako zrakoplov ima desetljeća, njegov strukturalni integritet usporediv s onim kod mnogo mlađeg zrakoplova. Održavanje djeluje kao equalizer, izravnavajući razlike koje su vrijeme i uporaba stvorili. To nije magija, to je novac investiran u sigurnost. I u svijetu tereta, gdje je prizemljeni zrakoplov novac koji ne ulazi, investicija u održavanje je apsolutni prioritet. Religija čeka D je ono što omogućuje tim metalnim divovima da nastave urlati u noći, prkoseći logici kalendara. Ekonomski pritisak kada zrakoplov ne može stati. Iza svakog noćnog polijetanja stoji kalkulator koji radi bez odmora. Komercijalni putnički zrakoplov dugog doleta, kao što je Boeing 777, može letjeti između 12 i 14 sati dnevno na transkontinentalnim rutama. Ali njegov dan ima prirodna ograničenja, rasporede zračnih luka, smjene posada, potražnju putnika koji radije lete danju. Kada taj zrakoplov sleti i parkira se, počinje gubiti novac. Svaka minuta na zemlji je imovina koja ne donosi prihod. U svijetu tereta jednadžba je drugačija. Tipični teretnjak operira u noćnom prozoru od 8 do 10 sati, ali unutar tog prozora intenzitet je maksimalan. Nema mrtvog vremena. Zrakoplov polijeće, leti do svog odredišta, istovara, utovara i ponovno polijeće ako ruta to dopušta. Ekonomski pritisak je žestok jer ugovori o hitnoj isporuci ne dopuštaju kašnjenja. Tvrtka poput FedExa ili UPS ne može si dopustiti da zrakoplov kasni zbog preventivnog održavanja ili konzervativnih odluka. To ne znači da lete s problemima, već da je planiranje toliko milimetarsko da svako odstupanje ima trenutni i opipljivi trošak. Amortizacija imovine također igra ključnu ulogu. Putnička zrakoplovna tvrtka kupuje novi zrakoplov i planira ga imati u svojoj floti oko 20 godina, nakon čega će ga prodati ili pretvoriti u teretnjak. Tijekom ta 2 desetljeća nastoji maksimizirati broj prodanih sjedala po preletenom kilometru. To je posao volumena i imidža. Novi zrakoplovi privlače putnike. Nasuprot tome, tvrtka za prijevoz tereta kupuje zrakoplove koji su već odradili svoj komercijalni vijek, često s 15 ili 20 godina službe, i konvertira ih kako bi nastavili letjeti još 20. Trošak nabave je mnogo manji, ali operativni trošak po letu mora biti izuzetno nizak kako bi se posao isplatio. To znači da svaki let mora nositi maksimalnu moguću težinu, čak i ako to podrazumijeva polijetanje s kraćih pista, s više goriva nego što je potrebno za slučaj skretanja, ili suočavanje s vremenskim uvjetima
koje bi putnički zrakoplov izbjegao po protokolu. Profitna marža na teretnom letu može biti tek nekoliko stotina dolara, a to prisiljava na izvlačenje svakog grama performansi iz zrakoplova. To nije nepromišljenost, to je čista i surova ekonomska potreba. Putnik koji se nikada ne žali roba kao prednost. Sada dolazimo do srži filozofske razlike između oba svijeta. U putničkom zrakoplovu svaki je manevar ograničen prisutnošću ljudskih bića. Oštar zaokret, strmi prilaz, polijetanje s maksimalnim režimom uspona, sve to stvara nelagodu, strah i, u ekstremnim slučajevima, ozljede. Putnici nisu samo razlog leta, oni su i njegovo glavno ograničenje. Zrakoplovne tvrtke ulažu milijune kako bi let bio uglađen, kako bi polijetanja bila progresivna, a slijetanja gotovo neprimjetna. Iskustvo putnika je proizvod koji se prodaje. U teretnom zrakoplovu taj proizvod ne postoji. Putnik je skup paleta robe osiguranih mrežama i tračnicama. Ne osjeća vrtoglavicu, ne žali se na buku, ne zove stjuardesu jer je vino prehladno. Jedina briga je da teret stigne cjelovit i na vrijeme. To otvara lepezu operativnih mogućnosti o kojima komercijalni piloti mogu samo sanjati. Na primjer, strmi prilazi. Na kompliciranim zračnim lukama poput London Citya ili Lugana, komercijalni zrakoplovi moraju slijediti vrlo blage putanje poniranja kako ne bi uznemirili putnike. Teretnjak si može dopustiti spuštanje pod mnogo većim kutom, štedeći vrijeme i gorivo, pod uvjetom da pista to dopušta i da je teret dobro učvršćen. Isto se događa i s polijetanjima s maksimalnim režimom uspona. Kada putnički zrakoplov polijeće, pilot obično smanjuje snagu ubrzo nakon odvajanja od tla, kako bi uspon bio blaži i tiši za susjede zračne luke. Teretnjak, posebno ako nosi težak teret i treba brzo dobiti visinu kako bi zaobišao planine ili izbjegao oluje, zadržat će snagu na maksimumu dok ne dosegne visinu krstarenja. Zrakoplov vibrira, motori urliču, ali teretu je svejedno. Čak i u hitnim situacijama razlika je golema. Putnički zrakoplov koji naiđe na jaku turbulenciju mora smanjiti brzinu i potražiti stabilniju visinu kako bi zaštitio putnike od ozljeda. Teretnjak, ako je teret dobro učvršćen, može proći kroz istu turbulenciju bez tolikog smanjenja brzine, jer je jedina granica strukturalni integritet zrakoplova, koji je isti kao i kod komercijalnog. Odsutnost krhkih ljudskih bića u putničkoj kabini pretvara teretnjak u slobodniji, agresivniji, učinkovitiji stroj. Granicu ne postavlja strah, već fizika. Ples s meteorologijom i mogu ili ne mogu. Noć nije samo tišina i tama. Ona je i pozornica na kojoj meteorologija postaje nepredvidljiviji protivnik. Teretni zrakoplovi se po svojoj naravi suočavaju s uvjetima zbog kojih bi svaka putnička zrakoplovna tvrtka obustavila svoje operacije. Izolirane oluje koje se pojavljuju bez prethodne najave, bočni vjetrovi blizu granice, pojasevi magle koji smanjuju vidljivost na gotovo nulu. Za komercijalni let ovi su uvjeti razlog za skretanje ili otkazivanje. Za teretnjak oni su dio posla. Zašto ova razlika? Prvo, zato što imaju fleksibilnost čekanja. Putnički zrakoplov s 200 putnika u kabini ne može kružiti u nedogled čekajući da se vrijeme poboljša. Gorivo je ograničeno, a strpljenje putnika također. Teretnjak sa svojim osiguranim teretom i bez ikoga kome bi polagao račune osim vlastitoj tvrtki, može ostati u obrascu čekanja onoliko vremena koliko je potrebno, ili skrenuti na alternativnu zračnu luku i tamo pričekati da se uvjeti poboljšaju. Nema pritiska zbog iskustva putnika. Drugo, zato što su njihovi sustavi i obuka kalibrirani za ove scenarije. Moderni teretni zrakoplovi nose iste meteorološke radare kao i komercijalni, ali piloti su obučeni interpretirati ih na agresivniji način. Točno znaju gdje je jezgra oluje, koji je rub manje turbulentan i kako je zaobići uz minimalno skretanje. Osim toga, mnogi teretnjaci zadržavaju navigacijske i komunikacijske sustave koji im omogućuju operiranje na zračnim lukama s minimalnim pomagalima, nešto što najmoderniji komercijalni zrakoplovi, ovisni o GPS-u i zemaljskim signalima, ne mogu učiniti.
Treće, i možda najvažnije, donošenje odluka je drugačije. U putničkom zrakoplovu pitanje pred olujom je: mogu li proći kroz nju, a da putnici ne pate? U teretnjaku pitanje je: mogu li proći kroz nju, a da ne oštetim teret ni zrakoplov? To su dva vrlo različita pitanja. Prvo uključuje nepredvidljiv i osjetljiv ljudski faktor. Drugo je čisto tehničko. I kada je tehnički odgovor da, teretnjak ide dalje dok komercijalni radi krug od 100 km. Nije da je teretnjak hrabriji, već njegova jednadžba rizika ne uključuje varijablu straha. Sljedeći put kada čujete brujanje zrakoplova u rano jutro, razmislite o onome što nosi. Možda je to rezervni dio koji će pokrenuti dizalo u vašoj zgradi, ili knjiga koju ste naručili preko interneta, ili medicinski tretman koji netko treba sutra. Ta buka nije smetnja, to je otkucaj srca globalne ekonomije koja radi punim kapacitetom.